Poštovani gledatelji, dobar večer. Gledate vijesti Dubrovačke televizije. Pogledajte što smo vam za danas izdvojili. Županija Dubrovačko-neretvanska isplaćuje umirovljenički dodatak. Liječnici Opće bolnice Dubrovnik stabilizirali 16-godišnjeg mladića stradalog u prometnoj nesreći kod Kupara. Nikša Dobud i dalje će igrati u Jugu. Dubrovačko-neretvanska županija, upravni odjel za međugeneracijsku solidarnost, branitelje i obitelj i ove će godine isplatiti umirovljenički dodatak, za što je iz proračuna izdvojeno 1.100.000 kuna. Najstarijim sugrađanima s najmanjim primanjima županija će i ove godine udjeliti novčanu pomoć kako bi im barem malo pomogla podići umirovljenički standard. Pravo ima svaki umirovljenik koji ima mirovinu manju od 1.500 kuna mjesečno. To je program izjednačavanja umirovljeničkog standarda koji je županija osvojila na početku prošlog mandata i koji se provodio cijeli mandat. Najprije smo izdvajali 700.000 godišnje, kasnije evo došli smo do 1.100.000. U idućem mandatu ćemo dakako nastaviti taj program i povećavat ćemo sredstva također. Za 2014. godinu već smo predvidjeli 1.250.000 kuna. Radi se o programu koji uključuje gradove i općine s područja županije, a s kojima su sklopljeni ugovori oko zajedničkog financiranja umirovljeničkog standarda. Iznos kojim županija pomaže gradove i općine u ovom projektu nije uvijek jednak, već ovisi o njihovom proračunu. Za one gradove i općine koji nismo mogli sudjelovati na taj način u programu, mi njihovim umirovljenicima, našim umirovljenicima isplaćujemo izravno taj jedan dodatak koji se kreće i do 870 kuna jednokratno. Ove godine nešto više od 3.200 umirovljenika dobilo je umirovljenički dodatak prema podacima koje županiji dostavio Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje. Kako Dobroslavić ističe, financijska sredstva nisu velika, ali su svakako dobrodošla pomoć umirovljenicima s najmanjim primanjima. Pa to nije prevelika pomoć, ali je, vjerujem, vrijedna jer umirovljenici su štedljivi i sigurno najbolje iskoriste svaku kunu. S obzirom na sve veći broj umirovljenika, županija će se i dalje truditi pomagati im kroz razne projekte i aktivnosti, za što će, svjesni su, svake godine iz proračuna morati izdvajati sve više sredstava. Jako jugo koje je puhalo na dubrovačkom području uzrokovalo je prekid redovnih brodskih linija prema otocima. Ipak ono bi se trebalo do kraja dana stabilizirati. I dok su se neki gradovi diljem Lijepe naše probudili na božićno jutro u snježnom pokrivaču, na krajnjem jugu Hrvatske nije bilo snijega. Juče od 7 do jutro, do sad, do ovih doba, palo je oko 30 litara na metar četvorni kiše. Jako jugo koje je puhalo na dubrovačkom području uzrokovalo i prekid u redovnim brodskim linijama koje su povezane s otocima. Brod Postira koji prometuje između luke Gruž i Lafita je bio u prekidu, zatim katamaranska veza, isto tako redovita katamaranska veza između luke Gruž, luke Šipanske i luke Sobra također. Luke Korčula kao i luka Ubli na otoku Lastovu koji povezuje katamaranske veze sa Splitom su također bili u prekidu. Linije koje su bile zaklonjene između dubrovačkih otoka, istaknuo je Tomašević, donekle su funkcionirale. Funkcionirala je luka Prapratno i Sobra, isto tako između redovna linija između Orebića i Dominče. Iako su temperature zraka ovaj mjesec bile iznad prosječnih, sljedećih tjedan dana može se očekivati njihov pad. Juče tlak, kako grubo vrijeme bilo, tlak je bio dosta nizak, 995 hektopaskala. Prolaskom ove fronte, on je počeo se peti, on je već sad 1006 hektopaskala. Kišu i jugo bi tako narednih dana trebala zamijeniti bura, a s njom i vedrije vrijeme koje bi trebalo donijeti normalizaciju pomorskog prometa. Nakon što je u prometnoj nesreći koja se na Božić dogodila u blizini Kupara zadobio teške tjelesne ozljede opasne po život, stanje 16-godišnjeg mladića, iako je još uvijek na respiratoru, je stabilno. Dubrovnik se još nije oporavio od nesreće u kojoj su život izgubila dvojica mladića od 15 i 16 godina.
Teška prometna nesreća koja se dogodila na Božić oko 23 sata u Kuparima odnijela je dva mlada života dok su ostala četvorica ozlijeđena. Upravljajući automobilom u smjeru Dubrovnika, vozač je izgubio nadzor nad upravljačem automobila, prešao na suprotnu kolničku traku te udario u metalni nosač reklame i drvo, nakon čega se automobil zaustavio na zemljanoj površini pored kolnika. Nakon očevida utvrđeno je kako automobilom upravljao 18-godišnjak, a smrtno stradale osobe i ozlijeđeni u starosnoj su dobi od 15 do 18 godina. Na licu mjesta preminula je jedna osoba. U Opću bolnicu Dubrovnik je primljeno 5 mladića, sudionika prometne nesreće. Troje je primljeno na odjelu traumatologije, oni se svi nalaze izvan životne opasnosti, zbrinuti su medicinski. Dvoje bolesnika je u teškom stanju, u komi, primljeno u jedinici intenzivnog liječenja. Tri sata nakon što je dovezen u bolnicu, kako je kazao Cetić, jedan mladić je preminuo, unatoč svim intenzivnim mjerama, dok je drugi operiran i nalazi se na respiratoru. Cijeli Dubrovnika i šire žali za ovim slučajem, jer umjesto da se raduju u vrijeme Božića, oni oplakuju dva mlada života. Znamo i što je tu s nama u razred, bio je stvarno dobar, ovo je strašno tragično što se dogodilo. Stvarno, zadnjih ljudi što smo se nadali da bi to moglo biti grozno. Loše vrijeme i neprilagođena brzina glavni su krivac ove prometne nesreće u kojoj su život izgubile dvije mlade osobe, dok je život treće koja je još uvijek na respiratoru za sada stabilna. Granični policajci i djelatnici carine su na Badnjak na ulaznoj graničnoj kontroli na graničnom prijelazu Klek u podvožju automobila albanskih nacionalnih oznaka kojim je upravljao 38-godišnji državljanin Albanije pronašli 29 kg marihuane. Drogu raspoređenu 35 paketića skrivenu u posebno preinačenom podu automobila pronašao je policijski pas. Zaplijenjena marihuana bi u uličnoj preprodaji dosegla iznos od 1.400.000 kuna. Zbog sumnje u krijumčarenje opojnih droga 38-godišnji vozač je uhićen i doveden u prostorije policije na kriminalističko istraživanje, nakon čega je uz kaznenu prijavu predan pritvorskom nadzorniku policijske uprave Dubrovačko-neretvanske. U čovjeku uvijek tinja ljubav prema domu, neka nostalgija. I zato je bračni par Komarica odlučio povezati ljude koji dijele ljubav prema Sarajevu osnivanjem kluba Sarajlija u Dubrovniku. Bračni par Vlatko i Bahtijara Komarica, nakon što su doselili u Dubrovniku, osjetivši nostalgiju prema Sarajevu, došli su na ideju kako bi bilo lijepo okupiti ljude koji imaju neku vezu sa Sarajevom, odnosno osnovati klub Sarajlija u Dubrovniku, u cilju druženja, pomaganja i razmjene sjećanja i uspomena na bosansku metropolu. Većina naših članova ovdje nekako su se našli sami. Njihova rodbina je ostala u Sarajevu ili u nekom drugom gradu Bosne. Ne kod sviju, ali kod većine. Cijeli svijet, kako objašnjava Komarica, ima klub Sarajlija i dodaje zašto ga ne bi imao i Dubrovnik. Ta poveznica je dvojaka. Jedno je rodbinske veze, a druga je zadržane prijateljske veze. S obzirom da se klub samofinancira, njihove su aktivnosti, ističe Komarica, ograničene. Dobra glazba i pjesma, bosanski specijaliteti i lutrija, s mnogo bogatih nagrada, jednom riječju pravi dernek. Neke su od aktivnosti članova kluba. U zadnje vrijeme nam se sve mlađe javljaju. Ne mogu da, što bi rekao, prokljuvim šta je, a možda su to djeca, ljudi koji su imali neke veze sa Sarajevom ili studiranje i slično. I onda je priča, kod kuće, sve skupa i sad se i ta njihova djeca vrlo rado, prvo, služe našim zabavama. Klub trenutno broji 104 člana svih uzrasta. Neki su od njih rodom iz Sarajeva, neki su tamo proveli svoje najljepše studentske godine, koje na neki način žele oživjeti. Neki jednostavno vole taj grad, bosansku kuhinju i njihove običaje. Poveznica već postoji. Trebamo je održavati, trebamo je i produbljavati tamo gdje ima mjesta. Za pozitivno, ne trebamo ići u neke podjele. Klub još uvijek nema svoje prostore u kojima bi se sastajali, no to ih ne sputava. Dapače, našalio se gospar Vlatko i kazao kako u restoranu Belveder sastanče, a odmah tu u teatru banče. U galeriji Dulčić Masle Politika svečano je otvorena izložba Susret kistom slikara Leona Zakrajšeka. Tom prigodom predstavljeni su radovi inspirirani nasljeđem japanske umjetnosti nastali u posljednje 3 godine.
Galerija u kojoj se prema riječima ravnateljice Vesne Delić-Goce prezentiraju različiti stilski i tehnički doprinosi, ovoga puta ugostila je slovensko-hrvatskog umjetnika čiji je rad obilježen motivima Japana. Izložba koja se danas otvara, u biti to su dve izložbe. Jedan dio izložbe su radovi koji su rađeni u tehniki monotipije, a drugi dio izložbe je klasično ono akrilno i ulno slikarstvo u bojama. Kod ove prve izložbe obrađuje se jedna tematika japanska ili, ajmo reći, azijska tematika o krugu života. Autor školovan na zapadu i istoku ističe kako mu se japanska umjetnost uvukla pod kožu, te zato okosnica njegova umjetničkog stvaralaštva, ali postoji problem s kojim se susreće prilikom rada. Jedini problem koji sam od samog početka vidio je da u biti može doći, jer sam u biti zapadni umjetnik koji je bio školovan i na zapadu i na istoku, kako sad i zapadno i istočno iskustvo povezati da dođe do neke simbioze nekog novog jezika, i sa time se još borim. Na pitanje koliko hrvatska publika prepoznaje i cijeni njegov rad, Zakrešek odgovara. Nema nikakvih problema u Aziji i šire, ali recimo na teritoriju gdje živim i radim, to je Hrvatskoj, u Zagrebu, naravno za ovakav tip slikarstva je potrebno ipak malo više nekog dubljeg pretraživanja tradicije. Radove kojim autor u našu sredinu donosi jezik istoka, Dubrovčani mogu pogledati do siječnja. U prostorijama vaterpolskog kluba Jug Croatia Osiguranje održana je konferencija za novinare povodom produženja četverogodišnjeg ugovora Jugovom kapetanu Nikši Dobudu. 29-godišnji lider vaterpolske ekipe Juga Nikša Dobud potpisao je na Badnjak 6 mjeseci prije isteka novi četverogodišnji ugovor, i to, zarečeno je na konferenciji za novinare, bitno niži iznos od onog kojeg je mogao dobiti na slobodnom tržištu. Je Nikša prihvatio uvjete koji su možda, ne možda, nego sigurno niži nego što on trenutno zaslužuje i cijenu koju on ima na tržištu, ali se prilagodio situaciji, prilagodio se onomu što smo planirali ove 4 godine, a to je dubrovačka priča, domaći igrači. Kao predsjednik uprave Jakobušić je rekao kako je cilj stvoriti od Dobuda najtrofejnijeg igrača, ne samo kluba, već čitave reprezentacije, a da je ugovor nastavljen na obostrano zadovoljstvo potvrdio je i sam Dobud. Tu imam sve uvjete za dobar rad, za napredak, i ovo je moj grad, moj klub, tako da mi je izuzetna i čast i zadovoljstvo što nastaje biti kapetan Juga. Dobud će tako za Jug igrati po novom ugovoru do 2018. godine, kada će po procjeni predsjednika moći birati svoju ulogu unutar kluba. Ipak valja naglasiti kako je Dobud prvi od devetorice igrača kojima ističe ugovor 30. lipnja sljedeće godine. Svima su vrata otvorena, s naše strane neće biti nikakvih prepreka. Jug ne može pratiti ni Primorje, ni Reko, ni te sinusoide pojedinih klubova, tako da mi ćemo imati jednu čvrstu politiku koja je bila većinom i do sad, a pogotovo će biti u buduće, to je da možemo ponuditi nešto drugo osim novaca, to je pripadnost klubu, ljubav i ono sve što dajemo i što osjete drugi igrači, tako da evo, na tom tragu će biti i Jug sljedećih godina. Inače, ugovor isti datum ističe i Mirku Nižiću, Tihu Vranješu, Mihu Boškoviću, Josipu Šutalu, Pavu Markoviću, Andru Bušlji i Juri Marelji. Očekuje nas pretežno sunčano, puhaće jugozapadnjak i jugo. Jutarnja temperatura od 3 do 8, a najviše dnevno od 11 do 16 stupnjeva Celzija. Poštovani gledatelji, gledali ste vijesti Dubrovačke televizije koje možete pogledati na našem internet portalu dutv.hr. Ostanite uz naš program i dalje. Lijep pozdrav, doviđenja.